žuti da to podržimo i da je interes, Split je drugi grad u Hrvatskoj, Dalmacija je najveća regija u Hrvatskoj i sigurno da će i večerašnji zaključak ovdje biti da ćemo svi zdušno podržati nacionalnu televiziju u Splitu. Split je uvijek pionir i kada je bilo na Banovinu, Split je prvi pokrenja revoluciju i Splita sve kreće, sve revolucionalno kreće iz Splita. Tako i ovo, očito ćemo mi biti prvi, ti će biti nacionalna televizija van Zagreba. Eto, posjetili smo se što su govorili uglednici, ljudi iz javnog života, predsjednik Republike Josipović, o namjerama Kanala 5 da postane nacionalna televizija. Kolega Šundo, rekao si mi, dakle, dok smo gledali prilog, da se procedura je poštovala, međutim da je ona vrlo čudna. Dakle, na koji su način glasovali članovi vijeća za telekomunikacije? Apsurdno je da se o ovakvim stvarima odlučuje tajnim glasovanjem. Dakle, ljudi očito nemaju hrabrosti odlučiti javno pa da odgovaraju za odluku koju su donijeli. Jer vi sad ne znate tko je glasovao protiv, tko je glasovao za, tko je kakvu odluku donio i na koji način razmišlja, kako se odnosi prema određenom ponuđaču. Dakle, ne možete nikoga pozvati na odgovornost, ne možete nikoga nazvati i raspraviti nešto s njim. Ne možete se niti žaliti, jer je natječaj takav, procedura je takva da vi nemate pravo žalbe. Možete se žaliti samo na proceduru. Upravnom sudu, to traje godinama, tako da imate situacije da je pokojni Gordan Franić Futa, koji je osnovao legendarnu televiziju Marijan, on je doživio, bio još živ kad je dobio na upravnom sudu, ali su prošle godine i godine i prošlo je još natječaja i natječaja. Međutim, pravna država ne može pomoći, nažalost. Dakle, ono što očito, je bilo nekorektno. Očito predsjednik novinarskog društva Duka, kad smo radili dakle emisiju također na ovu temu, upozorio je da zakon kakav je sada nije dobar i da je dakle manjkav po mnogim pitanjima. Ne slažem se, Saša, s tim. Zakon je dobar, sve je dobro. Mi ali imamo donijeti nekakvu odluku na 15 godina, ali makoliko ona bila ispravna ili ne, mislim da je to predugo razdoblje. Objasnite mi zašto nismo dobili poziv. Mi smo jedini od svih ponuđača koji nisu dobili službeni poziv da dođu na sjednicu. Pa to je minimum korektnosti prema nekome tko je potrošio 100.000 kuna u pripremu nekakve dokumentacije. I koji ostalo dolazi sa strane. I tko dolazi iz drugoga grada, pa red je najprije da pošaljete mail, pošaljete fax, pošaljete brzojav, nazovete na telefon, nazovete na mobitel, pošaljete smiješni SMS, halo, dođite, odlučujemo o nečemu. Vrlo važnome za cijelu Hrvatsku. Jer ja vas još jedan put uvjeravam da bi i građanima Zagreba, Rijeke, Osijeka, cijele Hrvatske bilo puno interesantnije gledati program koji se producira iz Splita, iz naše regije, jer je to drugi rukopis. To je druga kvaliteta i to je nova kvaliteta. Ovo što su napravili, ovo je neukusno i neozbiljno. Uistinu neozbiljno, nekompetentno, tajnim glasovanjem. Dovoljno govori samo za sebe. Čim je nešto tajno? To ostavlja prostora za muljažu, za sve najgore scenarije o kojima ne bih htio niti govoriti. Ovo će sad obeshrabriti druge koji stvaraju izvan Zagreba, dakle u manjim centrima i manjim od Splita, koji se bave televizijskim poslom, da uopće zagrizu na ovako nešto veliko kao što je pokušala televizija Kanal 5. Definitivno. Pa kako ćete drugačije? Ovo je poruka da što uopće imate tražiti na tom marketinškom i medijskom prostoru u Hrvatskoj. 11 koncesija, svih 11 na područje grada Zagreba. Pa halo ljudi, pa ima nas koji živimo i u Splitu, kuc kuc. Pa dajte progledajte. Ima nas, hvala Bogu, na Max TV-u, ima nas u Benet mreži. Neko će se rješenje ponovno pronaći i TV gledatelji će moći pratiti Kanal 5. Najbolje mi je jedna poruka iz Opatije. Pa ja vas gledam na Max TV-u, baš me briga za sve te Pametnjakoviće iz Vijeća za elektroničke medije. Ali mene je Saša briga, jer oni trebaju voditi računa. Oni su imenovani od strane Sabora kao jedno neovisno tijelo koje mora donositi odluke koje će biti od interesa Hrvatske, a ne samo jednog dijela Hrvatske i do slučajno je to glavni grad. Pa dosta više toga. Ovo nije mali argument.
Dakle, sad je situacija takva kakva jest. Velike televizije sa nacionalnom koncesijom su pozicionirane u Zagrebu. Ostatku Hrvatske je prepušten samo lokalni program. Mrvice, niti mrvice. Jer kako ćete vi doći do nekog velikog oglašivača? Kako? Do sad ste dolazili teško ili nikako. A sad, kad imate 11 nacionalki u Zagrebu, pa tko će više razmišljati o nekakvim nižim razinama medija? Nema šanse. Čućemo sad što kažu, dakle, ljudi iz javnog života Splita o tome da Kanal 5 ipak nije prošao na natječaju za nacionalnu koncesiju. Na telefonskoj liniji imamo profesora Mirka Klarića s Pravnog fakulteta. Gospodine Klarić, čujemo li se? Čujemo se, poštovanje, dobra večer vama i vašem gostu. Kako komentirate, dakle, odluku Vijeća za telekomunikacije da se, dakle, Kanalu 5 ipak ne dodijeli nacionalna koncesija i da sve, da nacionalna koncesija ostane samo na neki način rezervirana za grad Zagreb, za glavni grad? Pa ja osobno prvo smatram sam zakon u onom najvažnijem segmentu u kojem bi on trebao biti transparentan, izrazito netransparentni. Znači, čim vi imate situaciju da imate tajno glasovanje oko donošenja najvažnije odluke, to vam automatski znači da se stvari mogu izvesti ovako i onako, a mi nemamo praktički pravo obrazloženje zbog čega je određena odluka donesena. Očito je da se u ovom slučaju kod ovog zakona primjenjuje zakon o općem upravnom postupku i namjerno su iskorištene iznimke od ovih temeljnih načela na kojima se temelji ZUP. Izbjeglo se pravo javnosti, znači čini imate tajno donošenje odluke, nema načela javnosti. I druga stvar, nije se predvidio nekakav logičan pravni put, nekakve žalbe u drugostupanjskom upravnom tijelu, ne znam, recimo, puknut ću sad na pamet, u zakon se mogla ugraditi odredba da se ostali mogu žaliti, recimo, Ministarstvo kulture, pa da onda Ministarstvo kulture samo procijeni je li cijeli postupak, cijela procedura, pa i sve ono što je izneseno kroz elaborate za dobivanje koncesije bilo u skladu sa propisima i onim što se očekuje od nekakvog nacionalnog standarda ili od nekakve nacionalne televizije. Prema tome, mislim da, znači, čisto s ovog pravnog aspekta, ovdje se i susrećemo sa velikim dvojbama gdje legalno sve izgleda u redu, a u biti na kraju jedino što možete napraviti je podnijeti tužbu Upravnom sudu i da bude tragedija još i veća, čak i kad bi se donijela presuda u korist, dakle, pitanje je šta bi se i tada dogodilo, jer mi nažalost u Hrvatskoj imamo praksu da se odluke Upravnog suda znaju ne poštivati. Imate čitav niz takvih situacija. Profesore Klarić, zahvaljujem. Dakle, evo, čuli smo i stručnjaka. Zakon je očito manjkav. Dakle, vjerojatno smo ga prepisali od susjeda, vjerojatno je dio europske prakse, stečevina. Ma, ali kolega, očito... Da, ali kolega Saša, što je interesantno? Tajno glasovanje. Pa dajte, molim vas. Pa ne donose se odluke o nekim ratnim operacijama, niti o ne znam kakvim tajnim projektima ili istraživanjima vanzemaljaca. Donosi se odluka koja treba biti javna, transparentna, svaki pojedinac koji je član vijeća treba stajati iza svoje odluke i kad ga netko od nas nazove da mu je obrazloži. I onda se imam ja pravo ili bilo tko od drugih, i drugi su vrsni profesionalci našeg zanata i ovog posla ostali bez koncesije. Znate, ja sam uvjeren da su Željka Ogresta i Dubravko Merlić napisali fantastičan skript i da bi to bio fantastičan televizijski program na kojemu bi se i ja vrlo, vrlo često zaustavio, kao što se zaustavim na nizu njihovih programskih formata. Ali i oni su ostali isto tako vjerojatno bez teksta i isto tako svi ostajemo bez teksta. Tajno glasanje, ma dajte, molim vas, zbog čega? Pa dajte javno recite, pa bavimo se medijima. Ne bavimo se kruškama i jabukama, dakle, niti ratnim operacijama. Što se monitoringa tiče, kroz ovo desetljeće i pol na koje su, dakle, ova tri ponuđača dobili koncesije, netko bi trebao nadgledati njihov rad, kontrolirati, poštuju li ono što su napisali, dakle, ono što su obećali i gledateljima i članovima vijeća. Netko bi trebao, ali ako se po jutru poznaje dan, onda ja čisto sumnjam da će biti neke takve kontrole i da će
se ljudi koji su napisali što su napisali držati toga, jer papir trpi sve. I to je jedna slikovnica, nažalost na kraju bude samo forma. Znate što, još ću vam reći jednu stvar, odnosno kolega Saša, mi smo na ti, ali ponese me cijela situacija. Meni je ovo uistinu jedno neugodno iznenađenje. Ja sam to i emocionalno doživio, jer sam čovjek od krvi i mesa i svi smo mi od krvi i mesa i emocionalna smo bića, a nismo samo mravi i radilice koji samo mogu raditi. Ali ono što sam htio reći, mi smo ponudili skript, mi smo ponudili proizvodnju. Mi nismo ponudili priču otkupit ćemo sapunicu iz Turske, Njemačke, Italije, Španjolske, Portugala i tako dalje. Sve jasno. Licencno, pa ćemo ovo. Mi ćemo ljudi proizvoditi jer imamo pameti. Ne mozak na pašu, nego mozak u funkciju raditi i stvarati. Ali ne daju nam. Imamo sada na liniji župana Antu Sanadera. Dobar večer. Dobar večer, pozdrav vama, pozdrav svima koji nas gledaju. Župane Sanader, kako komentirate dakle odluku Vijeća za telekomunikacije koje je to ostavilo na neki način sve nacionalne koncesije u Zagrebu? Možda to nije bila namjera, ali sad ispada na kraju da je tako. Pa je, duboko sam razočaran i mislim da dijelim raspoloženje cijelog svita našeg ovdje iz Splita i Dalmacije. Sramotno je to. Da pače, ja sam prije 15 dana bio s nekim ljudima gore u Zagrebu koji znaju, rekli su mi kao gotova stvar, dobivate koncesiju, ja se tako zaševio. Da, jutro se proširilo gradom da je Kanal 5 dobio koncesiju, međutim nije bilo točno. Ja se isto to čujem od ozbiljnih ljudi prije 10-15 dana čak. I to je, mislim, ona je stvarno jedna triska Dalmacija i neka je bude sram, evo samo mogu to reći jer to je tragedija, sramota da sve koncesije su završile u Zagrebu, pa to stvarno je sramotno, evo, najblaže rečeno. Župane, zahvaljujemo, dakle, evo, čuli smo. Ali ja se nadam da nećemo stati sa ovim, da treba ići naprijed. Evo, vidjeli ste, bili smo tu i kod vas na okruglom stolu, to je jedinstveni stav svih, to nije politiziranje, nije dobro da ne ispadne sada to nikad stranka, nešto gura, ali je stav svih kad smo bili tu da je ovoga, van stranačno, to je interes Dalmacije, da se vidi Dalmacija u Hrvatskoj, a ja bi za to da služuje Hrvatska, a posebno Dalmacija. Hvala na lijepim riječima. Dakle, evo, župan je bio otvoren do kraja. Rekao je da je zapravo sramota što ispada da se Hrvatska svodi na Zagreb i samo na Zagreb. To nije dobro. To nije dobro i u kontekstu, dakle, eurointegracija. Idemo k Europi. Hrvatska će biti zemlja koja, dakle, pristupa Europskoj uniji. Decentralizacija je u modi. Svi govore o regijama. Sad ispada. Ja samo želim, kolega Saša, da ljudi koji su članovi vijeća za ovu odluku snose odgovornost. Ja samo želim da naši političari, desni, lijevi i svi, razmišljaju hrvatski, o hrvatskim interesima, o zapošljavanju ljudi, jer ljudima treba posao, ljudima treba plaća. Mi smo im to mogli ponuditi barem jednome dijelu. Znate, sad najmanje 200 ljudi ovoga grada treba postaviti pitanje zašto ne mogu raditi taj posao. Evo radi ovakvih odluka. Mi smo tražili samo papir. Nismo tražili ni novac, ni poticaje, ni nikakve protekcije. Samo papir da možemo početi stvarati.